Dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u emisiju Izlet Ekspres. Emisiju u kojoj vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. Ni ovoga puta nije izostalo mnoštvo zanimljivih priča s manifestacija, kao ni najava za događaje koje možete posjetiti. Donosimo vam zanimljivu atmosferu manifestacija, stoga ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam pripremili. Pogledajte kako je bilo na turniru limača Sveti Josip Radnik Galdovo. 25. proljeće u Popovači ponudilo je za svakoga ponešto. Ne propustite najbolji proljetni piknik u dvorištu Akademije likovnih umjetnosti. Od posljednjeg izdanja Izlet Ekspresa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke događaje posjetili, a one koje niste, pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. Sportski nogometni klub Frankopan iz sisačkog naselja Galdovo neprekidno djeluje od 1923. i kao takav nezaobilazan je dio sportske povijesti Siska. Klub izuzetnu važnost pridaje radu s mladima svih dobnih skupina. Djeca su ono počelo svega. Mislim, bez djece nema nikakvog prosperiteta ni u društvu, općenito ni ovdje. Znači, uvijek ćete naći nekakve turnire za seniore, za nekakve starije ekipe, a ovo dječica je uzrast 10 godina, gdje mi njih moramo pridobiti da što aktivniji budu, da što žešći budu i da što žešće prionu radu. Ovogodišnji dvodnevni turnir okupio je preko 400 djece. Uzrast 2007. godište i mlađi, iz ove godine 8 županija hrvatskih. Znači, isprofilirali su se već nekakvi klubovi koji dolaze iz godine u godinu. Da ne nabrajam, ali imamo tu i prvoligaša i dvije vrlo kvalitetne akademije na nivou Hrvatske. Svi najkvalitetniji klubovi iz naše županije i susjednih županija, znači Zagrebačke, grada Zagreba i tako dalje. Pa čak evo i sa otoka Cresa nam dolaze već konstantno treću godinu za redom dječice. Jer svrha turnira nije isključivo sportsko natjecanje, već druženje vršnjaka i sklapanje novih prijateljstava. Jednostavni su i razlozi zbog kojih klinci igraju nogomet. Pa jer mi se sviđa. A koji ti najdraži nogometaš? Modrić. Osnovali smo se 94. Prije toga se igrao dugo nogomet na Cresu, nikad organizirani veliki nogomet. 94. postoji klub i od tada se natječemo, u početku samo sa seniorima i evo sve više i više radimo sa djecom i pokušavamo što više domaćih dečkića zaraziti nogometom. A ima li domaćih dečkića na otoku? Pa ima domaćih dečkića na otoku, zavisi kako koja generacija, kako nam rode. Slete nekad više, nekad manje, šta imamo, s time se borimo. Ne možemo s kopna nikoga dovesti, znači kako koja generacija, ali zadovoljni smo. Ovakvi turniri su nešto što trebamo svi što više prakticirati, da se djeca što više bave sportom, jer znamo da su kuće svi na igricama, na PlayStationima, na mobitelima, da su vrlo malo vani na svježem zraku. Volim taj sport i idem na treninge što više mogu, ali ako ne mogu, onda ne mogu doći. Šta? A ko ti je uzor u sportu? Trener. Volim igrat i osjećam se dobro kad igram. A koliko evo upoznaješ novih prijatelja kad ovako odeš iz Virovitice na turnire? Pa, da je zanimanje za nogomet veliko i u Velikoj Gorici dobro je poznato. Stoga ni galdovački turnir nije prošao bez velikogoričkih malih nogometaša. Imamo jako puno djece i taj broj sve više i više raste. I mislim da klub ima jako lijepu priču što sad, nadamo se, ulazi u prvu ligu, što će još više djece privući na naš teren. Martin iz Velike Gorice je već na prvoj utakmici postigao 2 gola. Osjećaj je, kaže, dobar, stoga je jednostavan odgovor i na pitanje što mu je najljepše u nogometu. Pa zabijet golove. A druženje, evo? Pa i to je dobro. A možda bi se, evo, kad se igra nogomet, steći puno prijatelja? Može. Koliko ih ti imaš? Puno.
Samo tijekom prvog dana turnira u sklopu 6 skupina po 4 ekipe odigrane su 33 utakmice, nakon čega je otpalo 12 ekipa. U drugom danu odigrano je još 26 susreta. Ja mislim da je ovo malo sad i nadišlo nekakve granice Galdova. Mislim da je ovo čak ne i za Sisak, nego i za županiju nekakav događaj gdje bi se možda i što se tiče turističke ponude moglo uvrstiti. Jer kažem, ako dolazi, ne znam, 400 djece, u pratnji su tu i roditelji, i bake, i djedovi, i naravno da onda možemo promovirati naš grad i našu županiju na taj način, jer dolaze, kažem, djeca iz 7, 8, 9 županija kako koje godine. Četvrtfinale i polufinale te utakmice za treće i prvo mjesto pokazale su odličan nogomet kao i većina utakmica u skupinama. Na turniru je postignuto 200 golova, a pobjednici su Cibalija iz Vinkovaca. Najbolji strijelac turnira sa 9 postignutih golova je Leo Miljan iz Sisačke Segeste. U Zaprešiću se održava smotra puhačkih orkestara Zagrebačke županije. Pa kako to zapravo bi trebalo sve skupa izgledati? Pa evo, ove godine će nam se na Bini prikazati 10 orkestara iz raznih dijelova županije sa jednim posebnim gostom na kraju, orkestar Ave iz Šentrneja, koji će zapravo dići i cijelu smotru na još jedan puno bolji nivo i mislim da će publika uživati. Koji orkestri nastupaju, kakav je repertoar? Orkestri su cijele županije, sada ne nabrajam. Ono što je zanimljivo da nastupaju dvije natjecateljske kategorije B ili D i neki nastupaju revijski, tako da će biti u svakom slučaju zanimljiva bitka za prolaz dalje na državnu smotru, a selektor gospodin profesor Šime Vulelić će odlučiti koje zaslužuje prolaz dalje. Koje su zapravo glavne stvari koje se ocjenjuju na ovoj smotri? Pa u principu uvijek se gleda štimanje, dinamika, repertoar koji se izvodi, ukupan zvuk orkestra i u principu to su glavne kategorije koje bi trebale uvjetovati cjelokupnu sliku orkestru. Možda malo da se zadržimo na samom repertoaru, da li tu ima nekih trendova? Pa u principu smotre kao takve su jedan ozbiljniji vid djelovanja orkestara i tu uvijek orkestri dolaze sa možda najboljim repertoarijem koji mogu ponuditi, ali svega se može čuti od filmske glazbe, rock and rolla do nekakvih ozbiljnijih skladbi koje su pisane baš za puhačke orkestre, što ne znači da su manje zanimljive. Sami aranžmane za puhačke orkestre, da li piše netko to profesionalno ili sami voditelji? Pa ovo drugo je isto, znači da voditelji pišu, to je isto mogućnost, ali u današnje vrijeme stvarno sve rijeđe jer u svijetu je taj aranžerstvo za puhačke orkestre jedan veliki biznis i danas stvarno možete naći od bilo kakvih filmova, crtića, rock'n'rolla, svega, 100 vrsta aranžmana, tako da danas internet postoji i postoje profesionalni aranžeri koji to rade u svijetu. Možda malo da predstavite puhački orkestar Zaprešić. Pa evo, mi postojimo već gotovo 70 godina, 68 godina, imamo dvije sekcije, veliki orkestar i dječji orkestar, danas nastupaju oba. Evo, vodi nas renomirani slovenski dirigent Miro Saje, u principu zadovoljni smo napretkom, jako dobro surađujemo s glazbenom školom Baloković ovdje u Zaprešiću i evo, svakim danom napredujemo i naravno da ćemo danas isto staviti dobar dojam. Što se tiče samih gostovanja, gdje svirate sve? Posvuda, evo, od hrvatskog Jadrana, razna mjesta, evo, u zadnjih par godina smo bili u Francuskoj, opet ćemo ići ove godine u Francusku, do naravno Zaprešića koji nam je grad i održavamo tu tradicionalno božićne koncerte, smotre, ima svega. Dječji orkestar je posebna zanimljivost. Je, prije dvije godine smo ga osnovali jer smo shvatili da ima jako puno djece koje zanima takva vrst glazbe, ali možda im je nekad doći u veliki orkestar prevelik skok, pa smo im osnovali dječji u kojem će se oni stasati i upoznavati sa takvim vidom muziciranja i onda doći spremni, ajmo reći, u naš veliki orkestar. Da li ima nekih članova dječjeg orkestra koji polako već prelaze u veliki? Ima. Imamo 6-7 članova koji su paralelno članovi oba orkestra, da, naravno. Proljeće u Sisku godinama dodatno uljepšava najdugovječnija sisačka manifestacija, Sajam cvijeća. Ove godine štandove više od 80 izlagača i 20 maštovitih cvjetnih instalacija posjetitelji 51. sajma cvijeća moći će razgledati do nedjelje 13. svibnja. Sajam cvijeća u Sisku je prvi put organiziran još 1967. A nakon što su u lipnju 2002. u Velikom Kaptolu turistička zajednica grada i grad Sisak sajam cvijeća obnovili, prepoznavši ga kao zanimljiv turistički projekt
Ove godine već tradicionalno u šetalištu Vladimira Nazora počela je 51. najljepša sisačka manifestacija. Odličan odaziv i dalje svih osnovnih škola, svih sisačkih vrtića, trgovačkih društava, komunalac, gradsko groblje i gradska tržnica. Pregrš zabave od najmlađih pa do onih koji baš i ne vole cvijeće, ali evo, vole se družiti, vole moving, pozivamo ih sve da dođu. Od danas je dakle širom otvorena vrata Sisačkog sajma cvijeća. Tema ovogodišnjeg sajma je kao na filmu. Slavimo 110 godišnjicu pojave kinematografije u Sisku, je li tako? Znači od prvog kina Uranija tamo 1908, znači to je glavna tema ovog sajma ove godine, dakle film. Što se i vidi, jedna tema koja je vrlo zahvalna, tako da su, evo, svi su sretni i zadovoljni, svi su se bazirali što na igrane, što na animirane filmove. Nedostajati neće i popratnih sadržaja, budući da će u sklopu sajma cvijeća biti organizirani brojni koncerti i radionice. Imamo veliki broj radionica, znači u dječjem šatoru, kao i svake godine, dječji šator koji radi, znači kroz svih 7 dana, u dopodnevnim i popodnevnim satima kada imamo likovne radionice. Pored toga očekujem veliki odaziv na radionici udruge Ruta sa Cresa koja dolazi održati radionicu filcanja vune. U tom svom petodnevnom posjetu ona će u par navrata održati radionice po školama. Kao dio Sisačkog sajma cvijeća bit će organizirani cvjetni korzo, a srce sajma, šetalište Vladimira Nazora, taj središnji, najveći i najstariji gradski park u kojem se sajam cvijeća organizira od 2007. do nedjelje će kucati živo, prepuno događanja. Podsjetnik i poziv do 13. svibnja obavezno navratite jednom, dva put, tri put, bilo kada, u bilo koje doba dana uvijek će se nešto dešavati i dobrodošli ste. Od onih najmlađih koji će uživati u zabavnom parku ili nekoj od radionica, do onih starijih koji će moći ili poslušati koncert ili poslušati poeziju ili jednostavno se prošetati i nešto kupiti. Jer osim cvijeća, sajam će i ove godine upotpuniti radionice za djecu, predavanja, pričaonice, ali i ponuda rukotvorina, kao i zdrave hrane s domaćih obiteljsko-poljoprivrednih gospodarstava. Dvadeset treća smotra kazališnih amatera jedna je od manifestacija kojoj nije cilj samo odabir kazališne predstave za nastup na višoj razini, već prilika da se na jednom mjestu okupe kazališne družine te da se njihov rad predstavi široj javnosti. Posljednja smotra održana je u Zaboku u osnovnoj školi Ksavera Šandora Đalskog. U Zaboku se održava smotra kazališnih amatera Krapinsko-zagorske županije. Na kakvoj razini je zapravo kazališni amaterizam u Zagorju? Pa razvijen kazališni amaterizam na području Krapinsko-zagorske županije mogu slobodno reći da je izuzetno dobar i sa kvalitetnim predstavama i sa brojem sudionika koji nastupaju ne samo na smotrama, nego bih rekao više na svojim razinama i jedinice lokalnih samouprava i na taj način obogaćuju taj kulturni izričaj u samim tim sredinama gdje se obitavaju. To je inače za pohvalno za reći i naravno sa ponosom, a s druge strane možemo reći da iz ove sredine, iz Krapinsko-zagorske županije, koja zapravo čini možda 2/3 Zagorja, ono što se smatra zemljopisnim pojmom, da su tu, ne znam, Adam Končić, glumac Mirela Videk i mnogi drugi koji su potekli, Marija Borić i tako dalje, koji su potekli zapravo iz ovih sredina gdje zapravo djeluju naši amateri, koji su zapravo baza i podloga za profesionalizam. Koliko ima sveukupno kazališnih društava, koliko ima amatera? Ukupni broj kazališnih amatera u ovom trenutku možda i ne bih mogao točno reći, ali znam kroz ovih 20 godina, odnosno 23 godine prošlo je jako mnogo kazališnih družina i da je prošlo možda čak i 1000 samih amatera kao amatera, pojedinaca, likova, kako se to kaže, i karaktera u samim predstavama. Tako da je, možemo ponoviti da je kazališni život izuzetno bogat. Mnoge sredine zapravo i vole. Na kraju krajeva i
mnoge druge manifestacije koje nisu u zajednici amaterskih kulturno-umjetničkih udruga, to dokazuje recimo GFUK. Na ovoj smotri najboljom predstavom proglašena je predstava u autobusu dranske sekcije Kuda Lobor. Morala sam neke po hitnem poslu obaviti. No, pa koji tatuga? Pa nijesi valjda, v grad išla kravu steljiti. Pa znaš da bi to prije zbavila. I što vam da, gospođo? Re, kupite garku, onda razvezite jezike. Budi, ne? Baš idem županijskog suda. Morala sam iskazati jer su me tužili da sam pri osemenjivanju krava obespravila susede. Joj, kakve su to bedastoće! Pazite, od jednog suseda je krava stelila dva, a od druga same jednoga telića. I ve, ob ta dva telića ne mre hraniti i ja moram plaćati njegove dodatne troškove. Proljeće u Popovači tradicionalna je manifestacija koja se u tom moslavačkom gradiću održava već 25 godina. Tijekom svih tih godina manifestacija je rasla te postajala sve veća. Počela je kao jednodnevni događaj da bi posljednjih godina prerasla u trodnevnu manifestaciju. Kako je prošlo ovogodišnje jubilarno proljeće u Popovači, pogledajmo u sljedećim minutama Izlet ekspresa. Ovogodišnje jubilarno proljeće u Popovači u tri dana svog održavanja svakome je ponudilo ponešto. Od nastupa zborova, nastupa folkloraša do predstavljanja tamburaških orkestara. Riječ je o tradicionalnoj kulturno-zabavnoj manifestaciji koju organizira Popovački tamburaški orkestar Ratimir Joža Prosoli u suorganizaciju grada Popovače, Sisačko-moslavačke županije i naravno Popovačke turističke zajednice. 93. smo krenuli, znači, u proljeće sa ovom manifestacijom. Tada je to bilo zamišljeno kao jedna večer vina, muzike i tako. Mislim da smo, evo, 25 godina odradili neko kvalitetno, odškolovali mnoge glazbenike koji su prošli kroz orkestar. Napravili smo dobar posao, ja smatram. Proljeće u Popovači je manifestacija koja promovira kulturno i orkestralno stvaralaštvo, te posljednje 4 godine i stvaralaštvo školskih zborova, što sve zajedno čini bitne dijelove našeg kulturnog života. Kroz tu manifestaciju želi se pokazati i koliko cijenimo rad KUD-ova, tamburaških orkestara i zborova, kao i njihovih voditelja. 25 godina proljeća u Popovači, zaista vrijedna manifestacija i vrijedna godišnjica. I to je samo dokaz da je manifestacija proljeća u Popovači izuzetno dobro pogođena, a pogotovo sadržajem i razlogom zašto je nastala. Kao što smo već rekli, ovogodišnja manifestacija proljeće u Popovači trajala je 3 dana. Prvog dana održan je susret školskih zborova s područja Sisačko-moslavačke županije. To je skoro 500 djece kroz 19 zborova. Susretu zborova vesele se svi školski zborovi. Osnovna škola Sunja nastupala i prošle godine na istoj ovoj smotri. Glazbena škola Frana Lotke je pretprošle nastupala. Ove godine smo to nekako spojili. Tema je tradicijska glazba, jedna od zadanih pjesama, pa smo onda to nekako spojili. Dakle, tamburaški orkestar glazbene škole iz Siska i osnovnu školu Sunja u kojoj obje predajemo. Inače je vrlo teško motivirati djecu da uopće se odlučuje za izvannastavne aktivnosti, inače su preopterećeni, to je veliki problem, ali ovake neke manifestacije su i motivacija. Pa tako cijele godine govorimo da onda ići ćemo u Popovaču i to je njima neko veselje i zbog toga se nekako lakše prolaze te probe i sve ostalo. Smotri školskih zborova odazvao se i zbor iz osnovne škole Ludina iz Velike Ludine. Zovemo se Ludinske zvijezdice, pjevat ćemo dvije pjesme kao i svi, tako smo se dogovorili. Jedna je iz ovog narodnog dijela, tu ćemo se predstaviti pjesmom Široka je Moslavina, a nakon toga jedna dječja pjesma Na mome nebu. Jednu i drugu pjesmu ćemo pjevati dvoglasno, nadam se da ćete dobro ispasti. Treba reći kako je glavni pokrovitelj smotre školskih zborova upravo Sisačko-moslavačka županija koja je prepoznala važnost takvih susreta. Zašto se županija odlučila na ovakav korak? Pa razlog je vrlo jednostavan.
ulaganje u mlade, pronatalitetna politika koju stalno propagiramo, koju stalno govorimo, je jedan od segmenata, jedan od dijelova upravo tog smjera razvoja dakle, naše županije. Osim zborova, manifestacija Proljeće u Popovači obuhvaća i nastup folklornih skupina te nastup tamburaških orkestara iz cijele Hrvatske. Svi ti orkestri, zborovi i folklorna društva se rado odazovu na ovu manifestaciju. Prvenstveno zato što se tu pokazuje neka kvaliteta. Možemo reći kako i ovogodišnje jubilarno Proljeće u Popovači, koje je navršilo 4 stoljeća svog održavanja, u 3 dana manifestacije publici ponudilo doista raznoliki kulturno-zabavni program. U Izlet Ekspresu svakog vam tjedna najavljujemo manifestacije koje slijede. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje zanimljive događaje možete posjetiti. Priliku za specifičnim piknik iskustvom imaju svi Zagrepčani i njihovi gosti koji posjete Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu i Rokov Perivoj. Savršena mjesta s kojih će posjetitelji nesumnjivo ponijeti osjećaj ugode i lijepu uspomenu. Unplugged Experience piknik održava se čak 2 puta, prvi od 11. do 13. svibnja te drugi od 25. do 27. svibnja. Dobru atmosferu ovog piknika dodatno će ugrijati akustični glazbeni program, pa će tako posjetitelji likovne akademije 12. svibnja uživati uz Damira Keđu, dok je zadnji dan prvog vikenda rezerviran za Niku Turković i Matiju Cveka. Sjajna atmosfera nastavit će se u Rokovom Perivoju, gdje će se za dobru energiju 25. svibnja pobrinuti ljetno kino. 26. svibnja Saša Lozar, a čas za zatvor zadnji dan zadnjeg vikenda pripala je Neli i Matiji Cveku. U organizaciji Gradskog ureda za obrazovanje i dječjih vrtića Grada Zagreba održava se tradicionalna manifestacija 22. dani dječjih vrtića Grada Zagreba. Organiziran je bogat program za djecu, roditelje i djelatnike dječjih vrtića. Manifestacija je otvorena u tunelu Grič izložbom radova djece i odgojitelja dječjih vrtića Grada Zagreba. Ovo je bila prilika da prikažemo svo bogatstvo dječjeg likovnog stvaralaštva u zagrebačkim vrtićima. I sama izložba je krenula kao natječaj prvo, na koji su bili pozvani svi. Skoro 100 vrtića se odazvalo natječaju i oni su u okviru tema poput tehničke baštine, prirodoslovne baštine, etnobaštine, suvremene umjetnosti poslali nekoliko radova od kojih smo mi na koncu napravili koncepciju izložbe. Zapravo smo primili sve radove, jer su svi radovi bili prekrasni, kao što to dječji radovi uvijek i jesu. Manifestacija će završiti u nedjelju 13. svibnja kreativnim programom u kojem sudjeluju dječji vrtići, djeca, roditelji i svi djelatnici na Bundeku. Očekuje se velik broj posjetitelja za koje će biti organizirane edukativne i zabavne aktivnosti, a nagrada će biti dodijeljena i u kategoriji sportskih aktivnosti. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas i da smo vam na trenutak dočarali duh zanimljivih manifestacija. Svakako ih posjetite i zabavite se. Podsjećam vas kako na svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na portalu u videoteci Mreže TV. Nove, zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan. A do tada, uživajte u ostatku tjedna. Lijep pozdrav!